Prvenstvo skupine B u drugoj županijskoj nogometnoj ligi iznimno je zanimljivo. Nakon jesenske polusezone pet klubova bilo je jako blizu, te su iza vodećeg Vinogorca iz Brodskog Vinogorja bili Amater, Posavac Ruščica, Graničar Brodski Varoš i Dubrava iz Zadubravlja. Nakon što je odigrano pet kola u proljetnom nastavku, posustale su ekipe iz Ruščice i Zadubravlja, koje imaju osjetniji zaostatak. Vinogorac je vodeći, dok je iza njega susjed iz Brodskog Varoša, koji zaostaje 4 boda, ali ima i utakmicu manje. Na trećem mjestu je Amater, kojem sastav iz Brodskog Vinogorja bježi 7 bodova, međutim ekipa Sjelasa ima 2 utakmice manje. Ukoliko bi Graničar i Amater dobili 3 boda u odgođenim susretima, Vinogorac će imati samo bod prednosti u odnosu na njih. Zelene vodi Mario Čubel, koji je složio mladu momčad s nešto iskusnijih igrača, dok se u Vinogorju radi i prije podne, kada je na programu individualni rad. Radim individualno sa igračima, mislim da je jako potrebno, pogotovo zbog ove korone, što se vidi nedostatak treninga, nedostatak mogućnosti da se ide na teren i ne znam nija šta, fali će, bit će puno ozljeda i mislim da je individualni rad potreban jako, pogotovo za mlađe uzraste. Da, u ekipi skoro sam najstariji ja, iza Zirduma i Jergotića koji je danas ozlijeđen, ali kažem da, Čengić i Marčetić, Kolak, Jelić, znači to stvarno dečki koji zaslužuju rang više, ali treba se još raditi na njima i oni to žele i kažem, za 2-3 godine to će biti jako dobri igrači. Prvi strelac Vinogorca Josip Opačak, dok su od iskusnijih uz njega još Čubel, Ergotić, Zirdum i kapetan Sentivanac. Puno je mladih igrača, među kojima su Dorić, Kolak, Čengić, Jelić, Marčetić i drugi, koji su pokazali kvalitetu, dok su zbog svoje mladosti imali i oscilacija u igri. Dobro je, vjerojatno se dečko prepoznala se dobro radi dok dolaze iz Marconije mladi igrači kod nas. A pojačanja svakako da jesu, baziramo se na mladim igračima, imamo par nas starijih, malo 4-5 mlađih i mislim da je to dobitna kombinacija da ipak osvojimo ovu drugu županijsku. Ljudi nas nisu svačali zato što nisu znali kakve igrače ima. Malo smo iz tajnosti to pokazali, premda i sad nama neće biti neuspjeh ako ne budemo prvi. Tako da svakako da bi željeli da ostanemo prvi, ali ako ne bude to nije nikakvi poraz, tako da nagodno ćemo biti još jači. U prošlom kolu Vinogorac na svom terenu u derbiju kola nije svladao Amater, te je završilo 2-2. To je nakon Posavca iz Ruščice drugi klub koji je iz Vinogorja odnio bod, dok za momčad Marija Čubela sljedeći vikend slijedi domaća utakmica protiv Slavena iz Crnjana, nakon koje će jedno kolo biti slobodni. Tada im se Graničar iz Varoša i Amater mogu približiti, a za Zelene iz Vinogorja ključna će biti utakmica pred posljednje kola u kojoj će kao domaćini ugostiti susjeda iz Brodskog Varoša. Prije te utakmice sastav Marija Čubela mora uspješno proći gostovanje u Vranovcima. Prije ovogodišnjeg prvenstva malo je tko zelenima iz Vinogorja davao izglede za prvim mjestom. Da, nismo se htjeli nametati pričama, htjeli smo više kroz rad, nametnuli smo se kroz rad, kroz rezultate i evo ga, sad ćemo to morati u drugom dijelu jako dobro opravdati da zadržimo tu prvu poziciju. Pa imamo povoljniji raspored što se tiče na papiru, a sad kad sudac da znak, to je sve 50-50. Tako kažem, kroz kvalitetan rad mislim da ćemo morati puno pričati na terenu, a ne van terena. Vidi se to i po ekipama, po igračima koji se popunili kod nas i Varošu, Amateru, Ruščici, Zadubravlje tu, tako da kažem, ono, je i zanimljivo je. U Vinogorju se uzdaju u dobar rad i treninge koje imaju redovito, što u ovoj ligi može biti itekako presudno, jer se pojedini klubovi skupe samo petkom uoči utakmica za vikend, a možda niti tada. Pa radi se, imamo treninge kako neki radimo, tako da ujutro se trenira popodne, ovisi kako uhvatimo, pošto mrak brzo padne, tako da ne možemo, ali pokazalo se danas koliko imamo snage i da dobro radimo i mislim da će biti još bolje. Osim gostovanja u Vranocima i derbi na domaćem terenu protiv Graničara iz Brodskog Varoša, za nogometaša Vinogorca mogla bi biti presudna i utakmica posljednjeg kola u Donjoj Bebrini kod Mladosti. Više o prvaku ovog natjecanja i novom članu prve županijske nogometne lige bit će poznato 30. svibnja kada završava ovo prvenstvo.